Prošlo je 10 godina, vrijeme je za popis stanovništva, kućanstva i stanova u Hrvatskoj. Ovogodišnje se popisivanje provodi u dvije faze. Prva podrazumijeva samostalno popisivanje stanovništva putem sustava e-građani od 13. do 26. rujna. No za drugu su fazu od 27. rujna do 17. listopada potrebni popisivači i kontrolori. Koji su njihovi zadaci? Popisivači obavljaju popisivanje svih popisnih jedinica koje nisu samostalno popisane, osobnim intervjuima sa stanovništvom s pomoću elektroničkih uređaja, te obavljaju kontrolu podataka prikupljenih u prvoj fazi. Kontrolori će pak nadzirati rad popisivača. Prijava za posao obavlja se online putem stranice www.popis2021.hr, a za to imaju vremena do 15. srpnja. Osim osobnih podataka i iskustva u anketiranju, potrebno je priložiti i skeniranu fotokopiju osobne iskaznice. Tko se može prijaviti? Popisivači, odnosno kontrolori, moraju biti punoljetni, imati prebivalište ili regulirano boravište u Hrvatskoj i završeno najmanje srednjoškolsko obrazovanje. Potrebno je i poznavanje rada na računalu. Bodovnu prednost ostvarit će osobe koje imaju višu razinu obrazovanja, iskustvo na prijašnjim anketiranjima. U prednosti su nezaposleni i studenti, ali i oni koji se dobro snalaze na računalu. Isto tako, prednost imaju i osobe koje mogu koristiti vlastito vozilo za vrijeme popisivanja. Nakon odabira, kandidati prolaze online obuku o načinu rada i organizaciji popisivanja. Rezultati javnog poziva i sve ostale informacije bit će dostupne na internetu.